Kako se i zašto izbor jednog profesora u redovno zvanje izlio na plato ispred Filozofskog fakulteta? Da li je Miloš Ković, kako tvrdi, žrtva svoje ideologije i odbrane Kosova ili se, kako tvrdi deo drugih historičara, radi o tome da ne ispunjava uslove da bude izabran za redovnog profesora? Kadrovska komisija zaseda sutra. Danas je izgleda bio posljednji trenutak za pritisak. Između okupljenih, ideologije i formalno-pravnih uslova prošetala je Jelena Kikić. Retko koji protest nije počeo na platovu ispred Filozofskog, ali da na njemu studenti traže da jedan profesor pređe u više naučno zvanje, to se ne pamti. Na odeljenju za istoriju jake su struje, a počinju da padaju i teške optužbe. Čovek koji je jedan od najpriznatijih istoričara danas je osporen, a mi se pitamo da li ćemo ćutati na ovaj brutalan progon. Da li ćemo dozvoliti da naša deca uče istoriju koju im servira NATO propagatori ili ćemo našu decu učiti pravoj srpskoj istoriji? Kako se poručuje sa govornice, tako se među okupljenima i misli o profesoru koji predaje istoriju 19. veka. Vidim to da je u pitanju jedan zapravo witch hunt, jedan lov na veštice progon koji se pravda nekom birokratijom, koji se pravda nečim sa strane, u stvari za svega stoji političko neslaganje i to je srž stvari. Šta je važnije, da je Ković patriota ili da je dobar istoričar? Zapravo, pre svega važniji je obraz, što je u današnje vreme jako retko. U instituciji u kojoj ne bi smelo da bude politike, proceduralna stvar počinje da se pretvara u sukob ideologija, a odmerava se ko i kako brani srpstvo. Profesor Miloš Ković je javna ličnost poznatih stavova. Ključno je pitanje da li Miloš Ković ispunjava ili ne ispunjava uslove za redovnog profesora. Dakle, zahtev je nepristrasna komisija koja o tome odlučuje. Tema je da li Ković ima radove na koje ovi ljudi ne obraćaju pažnju. Ako nema, Ković treba da napusti univerzitet u Beogradu. Ako ima, onda u čemu je problem? Šta je iza interesa ove interesne grupe? Šta je iza toga? Može da bude politička agenda, jer svako ko prati moje tekstove, moje javne nastupi, prati nastupe Nikole Samardžića koji vodi sve ovo, jasno mu je kakve razlike između nas. Mi na isti način ne vidimo srpsku istoriju i ne vidimo javni život na isti način, ali da li je to razlog za proterivanje nekoga sa fakulteta? Progon sa fakulteta čiji ugled čini negovanje slobodne misli nezamisliva je stvar, kao što je nerealno na skupu podrške očekivati da učestvuju neistomišljenici. Postoje indikacije, postoje dosta činjenica da je napravljena jedna, tako bih rekao, kolegijalna zavera protiv profesora Kovića na grupi za odeljenju za istoriju, ali ona ne predstavlja to odeljenje za istoriju, već jednu usku grupu, interesnu grupu, koja ili iz ideoloških razloga ili iz nekih političkih razloga hoće da se otarasi, tako da kažem, profesora Kovića. Neko ko je na vrhuncu naučne karijere, ko je priznat u celoj srpskoj javnosti kao naučnik i kao javni radnik, diskriminiše se na najbezobzirniji način i zato kažem da je to šamar čitavoj akademskoj zajednici. Dakle, svako uvažavanje nauke i naučnog rada ovde je bačeno kroz prozor i uprava fakulteta se i dalje na to pravi luda. Deo odeljenja kog Miloš Ković i istomišljenici optužuju ne želi javno da diskutuje, bar za sada. Prozvani profesor Nikola Samardžić odgovorio nam je da nema komentar. Ceo slučaj prepušta se upravi, a uprava, kako navodi, odbija da bude uvučena u političke i privatne obračune. Uprava fakulteta insistira na striktnom pridržavanju pravila propisanih statutom fakulteta i zakonima Republike Srbije u svim procedurama koje se odvijaju u našoj ustanovi. Istovremeno, javno apelujemo na sve učesnike u ovom postupku da se, ukoliko već imaju potrebu da u javnosti govore o univerzitetskim jasno definisanim procedurama, koriste samo činjenicama i uzdrže od zloupotreba, manipulacije, politizacije i neprimerenog rečnika, jer je takvo ponašanje u suprotnosti sa načelima akademske čestitosti i elementarne profesionalne kolegijalnosti. Kadrovska komisija Filozofskog fakulteta, koja treba za početak da utvrdi da li Miloš Ković formalno uopšte ispunjava sve propisane uslove za prelazak iz statusa vanrednog u zvanje redovnog profesora, zaseda sutra. Ako tu prođe, Miloš Ković će morati da prođe i izborno veće u kom sede profesori cijelog fakulteta, ne samo sa istorije. Jelena Kikić, Newsmax Adria.